mi sad odlazimo doslovno na teren, vrlo blizu epicentra ovog tragičnog potresa kojim je završila 2020. i počela 2021. Naš Zoran Pehar čeka nas ispred jedne razrušene škole, ako sam dobro upamtio gdje će biti lokacija razgovora, sa čovjekom koji vodi tim koji se ne predaje. Ja mislim da je to dovoljno od mene za najavu. Jesti, hvala ti Domagoj. Da, mi se nalazimo ispred srednje škole u Petrinji, a meni je veliko zadovoljstvo pozdraviti u našem programu ravnatelja te srednje škole, gospodina Milana Orlića. A ovaj dio što se tiče najave i zašto se ne predaju, uskoro će i naši gledatelji saznat. Dobro večer, dobrodošli u naš program. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, dok smo čekali ovo javljanje, ipak ovako kad vidite ovu zgradu vaše škole, nekako i dalje emocije i 3 tjedna poslije, pretpostavljam da i dalje je teško. Pa gledajte, vrlo teško je gledati i zgradu škole i grad koji je gotovo sav raspadnut, ali jednostavno idemo dalje i pokušat ćemo napraviti sve da čim prije školu vratimo nazad u stari sjaj kakav je imala. Vi ste isto i vaše kolegice i kolege ste jako brzo se organizirali, iako niste morali nastave odgođene na području Sisačko-moslavačke županije. Bili smo baš i neki dan kod vas, doslovno ste u kući prebacili cijelu administraciju, djeca su krenula online. Možete li nam reći, evo, kakav je odaziv, kakva je situacija, jeste li se uhodali? Pa evo, svakako bih htio reći da je naša osnovna intencija bila da čim prije školu stavimo u funkciju, radi naših učenika naravno i radi nas samih, da pokažemo da u gradu institucije funkcioniraju i da ako se može da se hoće, ispričavam se. Htio bih također reći da smo imali kompletnu infrastrukturu spremnu prije i početka ovog rada online, jer smo sve bili pripremili da školska godina ide online, međutim uspjeli smo cijelo prvo polugodište odraditi u živo bez nekakvih, ajmo reći, puno izolacija i puno nekakvih sati online. Ono što bi svako htio napomenuti, naši učenici su već prvi dan, smo imali 264 učenika online od 290, znači više od 90% škole se uključilo prvi dan u nastavu, evo nastava je krenula i to traje, znači prvih par dana je bilo privikavanje, ali evo već polako to ide svojim putem. Koliko je to važno i za učenike da imaju barem i to unatoč svemu, da imaju barem tu rutinu, da znaju, ok, tu je škola, imam obveze, tu su moji nastavnici, mogu im s njima razgovarat. Što vam evo kažu vaši kolege, kakvi su razgovori, kakvi su osjećaji? Pa prvi dan, dva, tri, stvarno je bilo ono jako emotivno i učenici su jedva čekali da se nekako iskomuniciraju sa svojim nastavnicima i sa svojim kolegama. Ta socijalizacija je vrlo bitna, makar ona sad ide online. Moramo biti svjesni da su naši učenici od 3. mjeseca gotovo bez života. Znači, oni su 3 mjeseca imali totalnu izolaciju i bili su zatvoreni u svojim kućama. Nakon toga je bilo nešto, ajde malo po ljetu je funkcioniralo. Nakon toga smo krenuli u školu u živo, tu smo opet imali pandemijske mjere, svi u jednom razredu, nije razdi se ne smiju družiti, kafići su zatvoreni, nema treninga i evo, to je baš, kako bi rekao, sve životne rutine su im se poremetile i onda na kraju cijele priče sad dolazi i ovaj potres, ostali su bez domova, u kontejnerima su razasuti po cijeloj Hrvatskoj, to je stvarno izuzetno teška situacija. Međutim, zašto smo mi stvarno i htjeli pokrenuti se čim prije, upravo zato da pokušamo vratiti nekako u rutinu, da mi budemo podrška i upali smo kompjuter i puno emocija tu svakako u ovih par dana. Osim samog početka online nastave, radite i na tome, vidimo ovdje iza vaših leđa zgradu, riječ je o spomeniku kulturne baštine, sigurno će potrajati obnova najmanje 2-3 godine. Međutim, vi želite omogućiti jedan prostor za vaše učenike u kojem oni mogu biti dok se ova zgrada ne obnovi. Možete li nam malo otkriti o čemu je riječ? Pa, situacija je tako da je nama zgrada stvarno teško oštećena, međutim sva oprema unutra je ispravna i upravo zato radimo na tome da stvorimo novi volumen u koji ćemo tu ispravnu opremu iznijeti, premjestiti i osigurati čim prije nastavu. Mi smo već do sada u suradnji sa Hrvatskom gorskom službom spašavanja izvukli dosta opreme, pospremili po skladištima puno tehničke opreme i skupe. Ostali su nam sad još laboratoriji, praktikum i ova oprema
koja je isto skupa za nastavu strukovnog dijela škole i ovaj, radimo na tome da prebacimo to u drugi prostor u čim kraćem vremenu omogućimo učenicima povratak u školske klupe. Riječ je o prostoru koji se nalazi na području tvornice Gavrilović, ako se ne varam, međutim njega isto treba adaptirati i tu dolazimo do ovog dijela zašto ste pokrenuli crowdfunding kampanju, ako nam možete malo i to pojasniti. Pa znači cijela ta kampanja u principu krenula da nađemo drugi prostor u koji ćemo to preseliti. Prvo je bila ideja o modularnom objektu, međutim kako ovu priču pripremamo već 2-3 godine sa Gavrilovićem, radi se o zgradi škole koja 30 godina nije bila u funkciji. Znači zgrada je statički, ajmo to reći, dosta u dobrom stanju, izdržala je sve ove potrese. Naravno da ona trenutno ne zadovoljava najnovije standarde, međutim danas su bili statičari i idući tjedan će biti elaborati i svakako ćemo zgradu ojačati i napraviti da bude u znači, najvišim standardima za nastavu. Naravno, nakon toga ćemo pristupiti izradi svih projekata i svega da to se dovede u funkciju za školu što je prije bila. Radi se o prostoru koji je izvan znači, kruga tvornice Gavrilović, to je znači, zgrada na lokaciji koja prije bila škola, imamo riješene imovinsko-pravne odnose, imamo riješeno i prije toga je bila uporabna građevinska dozvola, znači sva dokumentacija je tu postoji i mi ćemo tu napraviti sve da tu rekonstrukciju napravimo u najkraćem mogućem roku i tamo se organiziramo sa nastavom. Naravno, čekajući da se ova zgrada obnovi. Što se tiče crowdfunding kampanje, evo ako bi neko od naših gledatelja htio pomoć, kako može? Pa znači kampanja je zamišljena na način da svako pomogne koliko može, znači od minimalne uplate 10-15 kuna pa koliko se ko može, jer je cilj da same te kampanje da iz što većeg broja ljudi sa malim uplatama dođemo do iznosa koji nam je potreban za obnovu škole. Evo sad nakon ovog potpisivanja ugovora sa Gavrilovićem i ministarstvo se uključilo u tu priču, tako da će sad to biti sigurno puno lakše. Međutim, svejedno javlja nam se veliki broj firmi i donatora i različitih organizacija koje žele pomoći i biti dio revitalizacije grada Petrinje. Naravno da svaka takva pomoć je dobrodošla, ali i svaka pomoć i najmanja svakog građanina je dobrodošla u toj priči. Znači sve imamo podatke na našem web stranici škole. Na toj web stranici imamo video materijale na 12 jezika koji su izašli već po cijelom svijetu i tamo je račun, način plaćanja, znači može se platiti internet bankarstvo, skeniranje koda i tako dalje. Znači ono sve što je moderna tehnologija omogućuje i stvarno imamo uplate doslovno od 15 kuna pa onda gore ne bi sad o iznosima, ali kažem imamo različite uplate iz zemlje i inozemstva. Ono što isto se sada događa jednostavno protokom vremena, razgovarali smo i ranije, vi se svi na ovom području morate vratiti koliko toliko normalnom životu, nekoj rutini, upravo zato i cijela priča oko pokretanja nastave, no vjerujem ono što ljude zanima, i dalje ljudi žele pomoć. Na današnji dan i evo kroz sljedećih tjedan, dva, koji je evo po vama najbolji način na koji bilo koji iz Hrvatske može pomoći Petrinji, Glini, Sisku, cijeloj županiji? Pa najbolji način prvo da se osluškuju znači potrebe sa terena i da ono se ne kupuju stvari bez veze koje ne trebaju ili ne znam da sad se organizira nekome kućica, a da su ljudi već kućicu dobili ili tako dalje. Ono što je mislim glavni problem, ljudi sad dobili agregate, uz te kućice vjerojatno tu je problem sa dizelom i sa opskrbom tih kućica. Evo, mi sad za učenike smo kupili laptope, dobivamo i dalje donacije, nešto smo kupili sami preko ministarstva i ljudi se stvarno žele uključiti, ali ono doslovno nas osluškuju, zovu, pitaju i onda je najbolje na taj način iskomunicirati šta je stvarno potrebno da ajmo to reći, novci ne idu u nekom pravcu da se kupuju stvari koje se onda nagomilavaju, a ne trebaju. Ako govorimo o vašoj školi, učenicima, kolegama i kolegama, osim ove crowdfunding kampanje, da li možda evo u ovom trenutku postoji možda neka potreba gdje bi neko mogao pomoći? Pa mi stvarno dan u dan smo u komunikaciji s učenicima i sa nastavnicima. Nažalost, nekoliko naših nastavnika ostalo bez svojih nekretnina koje su u zgradama i koje su zgrade oštećene u crvenom, idu za rušenje. I nažalost, trenutno gotovo ne možete nikako pomoći. Oni su kod svoje rodbine ili prijatelja i onda šta god da dobiju, nemaju kud s tim staviti. U principu, gdje to staviti? U principu, treba ostati
dobrog duha i vidjeti kad se stvari budu pomicale i da ova pomoć ne bude samo prvih tjedan, dva, tri dana, nego da ona bude i za 6 mjeseci, da ljudi budu spremni pomoći onda kad će to biti najpotrebnije, kad se budu kuće popravile, kad će se ta uništena oprema izbaciti van i kad će se moći nešto novo ubaciti unutra, jer ljudi su stvarno cijeli život radili, ostali su mnogi bez svega i evo, ja mislim da ta pomoć se ne treba svesti samo na prvih 2-3 mjeseca, nego da treba ostati sa Petrinjom nekako duže vrijeme, jer ovo je stvarno katastrofa kakve nije bilo ovakvog potresa u Europi u zadnjih 100 godina i nekako Petrinja mora biti u sljedećih 3-4 godine najveće gradilište. Ne bi tu stvarno htio i reći samo Petrinja, tu mora biti Sisak i Glina, koji su isto teško nastradali, da ne budemo uskogrudni. Stvarno je ovaj cijeli kraj je jako nastradao i to je jednostavno, treba pomoć sa svih strana da ljudi ovdje ostanu živjeti. To je najveći problem i najveće pitanje danas, hoćemo li ostati ili otići. Ako nam ne funkcionira institucija, ako nemate gdje ići u školu, ako nemate dućana, ako vam nemate gdje sa dokumentima, ako jednostavno ne voze autobus i ne znam, onda nemate šta tu tražiti. Znači moramo čim prije revitalizirati institucije i mi smo evo napravili sve da škola već i 18. može funkcionirati, sve ono što smo radili prije. Administrativno to može se dobiti danas, prepisi, svjedodžbe, kopije, svi dokumenti koji su se mogli dignuti u školi mogu se dobiti danas. I evo, mi smo napravili sve da u tih 20 dana od potresa profunkcioniramo. Mislim da na tome trebaju raditi sve institucije i da samo svi zajedno možemo ići naprijed. Gospodin Orlić, evo, hvala vam na ovom razgovoru, a evo iskoristit ću i priliku i zahvalit se i vama i vašim kolegicama i kolegama na ovom jednom neumornom optimizmu koji održavate i vjerujemo da je to nešto što je za vaše učenike itekako velika stvar. Evo, još jednom vam hvala, a mi ćemo isto sigurno nastaviti i ovdje u Petrinji i pratiti priču i pratiti ovu situaciju i oko škole i oko svega što je potrebno kako bi se evo život na ovom području koliko toliko i što prije naravno vratio u normalu. Domagoj. Hvala Zorane, tebi hvala tvome gostu. Zoran Pehar pratio je iz prvog reda kako to funkcionira danas u Petrinji sa građanima malima i velikima koji se ne predaju. Hvala ti. Ostanite s nama, uskoro odlazimo još jednom do SAD-a. Hrvoje Krešić pratio je cijeli ovaj tjedan zbivanja vezana za novog američkog predsjednika.